Predsjednik Hrvatskog sabora Božo Petrov najavio da Ministarstvo uprave upravo radi na pripremi decentralizacije i teritorijalnog preustroja Hrvatske. Plenković uzvratio, županije ostaju, teritorijalni preustroj uopće nije na dnevnom redu vlade. Osječki 24. proljetni i 18. obrtnički sajam otvorili svoja vrata na Pampasu. 180 izlagača nudi mehanizaciju, sjemensku robu, sadnice, proizvode OPG-ova i obrtničke proizvode. Na dvoranskom plivalištu Leni je predstavljen projekt Naučimo plivati, škola plivanja 2017. U svom šestom izdanju projekt okupio preko 1000 osnovnoškolaca s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Hoće li ili neće biti teritorijalnog preustroja Hrvatske? Predsjednik Sabora tvrdi jedno, premijer Andrej Plenković drugo. Više u pregledu važnijih vijesti dana. Ministarstvo uprave radi na pripremi plana decentralizacije i teritorijalnog preustroja Hrvatske, kazao je predsjednik Sabora Božo Petrov na konferenciji Gospodarstvo u fokusu, županije nositelji razvoja, održane u organizaciji Hrvatske zajednice županija i tjednika Lider. Nije želio o tome detaljno govoriti dok se, kaže, ne naprave modeli. Izvijestio je kako je o tome razgovarao i sa zajednicom županija koja će, kao i politički partneri, biti uključena u cijeli proces. Petrov je naglasio kako oko toga očekuje konsenzus. Na pitanje hoće li i dalje inzistirati na smanjenju broja općina, Petrov je kazao kako je bitno da se sustav promijeni i prilagodi ravnomjernom razvoju svih dijelova Hrvatske. Županije ostaju, sustav županija će ostati i opstati. Možemo razgovarati o funkcionalnoj decentralizaciji i fiskalnoj decentralizaciji. Hrvatskom se upravlja na više razina, poručio je pak Andrej Plenković. Premijer je podsjetio kako je 19. prosinca sazvao sve župane i ministre kada je i dogovorena intenzivna suradnja. Što se tiče teritorijalnog preustroja, to uopće nije na dnevnom redu vlade, rekao je Plenković. Nakon što je vlada sa jučerašnje sjednice uputila u saborsku proceduru prijedlog zakona o ograničavanju uporabe duhanskih i srodnih proizvoda, Hrvatski sabor danas je u svoj dnevni red uvrstio navedeni prijedlog zakona zbog čijeg kašnjenja su u Hrvatskoj prijetile sankcije Europske unije. Zakon koji će proći redovnu proceduru, dakle dva čitanja, izjednačit će e-cigarete s ostalim duhanskim proizvodima te zabraniti njihovu uporabu na mjestima gdje je zabranjeno pušenje. Savez samostalnih sindikata Hrvatske pozvao je vladu i predsjednika Andreja Plenkovića da žurno osnuje vijeće za suočavanje s budućnošću, kako bi se, kažu, konačno definirao smjer razvoja Hrvatske u korist svih građana, a ne samo u interesu političkih elita i kapitala. Hrvatska vlada kao da nije svjesna kako je budućnost već počela, već se bavi prošlošću i vuče Hrvatsku u prošlost, poručili su iz SSSH. Podsjetimo, vlada je jučer osnovala vijeće za suočavanje s posljedicama vladavine nedemokratskih režima od Drugog svjetskog rata do proglašenja neovisnosti, a premijer Andrej Plenković poručio je kako je rad vijeća, koliko god na prvi pogled djelovalo da brine o prošlosti, usmjeren na budućnost i nadilaženje društvenih podjela. SSSH ističe kako bi se vlada umjesto toga trebala baviti provedbom kurikularne reforme, povećanjem stope zaposlenosti te uvođenjem mjera koje će pomoći zapošljavanju slabije zapošljivih skupina i ne pridonositi širenju krugova siromaštva i osiguranju besplatnih radnika poslodavcima. Iako kalendarski još nije stiglo, proljeće je došlo na velika vrata. To je samim time označilo i otvorenje osječkog 24. proljetnog i sada već punoljetnog 18. obrtničkog sajma. Na sajamskom prostoru Pampas u Osijeku izlaže 180 izlagača koji u ponudi imaju mehanizaciju, sjemensku robu i sadnice, finalne proizvode, proizvode OPG-ova i obrtničke proizvode. Sajam je otvoren sve do nedjelje. Na prvom ovogodišnjem sajmu u gradu Osijeku čak je 10% više izlagača. Struka je mišljenja da se na gospodarskom polju ipak vide određeni pomaci.
Ovo je sajam sa temom poljoprivrede i obrtništva. Zastupljeni su znači mehanizacija, sjemenska roba, sadnice, finalni proizvodi poljoprivrednih gospodarstava, obrtnički proizvodi i sve ono što je vezano za ovaj segment gospodarstva. 180 izlagača na 3000 kvadrata otvorenog i 2000 kvadrata zatvorenog prostora. Među njima i izlagači iz Vukovara, čiji su proizvodi u ovo doba godine na veliko traženi. Nudimo sjemensku robu, znači od kartica povrća što smo došli ovdje za ožito ukova, do sjemenskih kuruza, krompira i ostale sjemenske robe, sve. Nudimo znači zaštitu bilja, nudimo gnojiva. Se sade vrtovi, ali kupuju ljudi? A sade se dosta. Od sjemena do ovčjeg i kozjeg sira. U Osijeku su izlagači stigli s Paga predstaviti na daleko poznati paški sir. Stvarno, s Paga i ovdje u Osijek. Da. A evo, došli smo posjetiti malo Slavoniju i vidjeti kako Slavonci reagiraju na otočke sireve i koliko su zapravo im poznati. Za sad imamo super odaziv. Kako bi ojačali, ali i osigurali tržište, iz Ministarstva poljoprivrede ovom zgodom najavili su preinake u nekoliko zakona o hrani. Mi u ovom trenutku dovršavamo izradu zakona o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom i do kraja mjeseca taj zakon ćemo uputiti znači Vladi Republike Hrvatske u proceduru donošenja. I obrtništvu na izdisaju treba svekolika pomoć. Treba mijenjati zakone, između ostaloga zakon o zabrani i sprečavanju neregistrirane djelatnosti, da se konačno maknu fušeri u stranu, da možemo normalno raditi. Isto tako obrazovanje, jer bez novog kadra ne možemo preuzimati nikakve poslove. Edukacija prije represija, znači kada govorimo o inspekciji, i to je ono što mi očekujemo od ove Vlade. To se očituje u ovom sasvim običnom primjeru. Nakon gotovo pola stoljeća tradicijskog rada u obrtništvu, pletača nema. Nasljednika nema koji će nastaviti. Ja sam to naslijedio od mog oca od 1961. Radimo, štrikamo i to će se zatvoriti. Ali nema nas pletača više puno. Kupovna moć na istoku Hrvatske u odnosu na druge regije je slabija, pa si građani teško mogu priuštiti čak i domaće specijalitete. Kad gledate usporedimo neku Dalmaciju i sad gledate Slavoniju vamo, ljudi bi htjeli, hoće, ali kaže nekakva i neimaština, vidite i sami kako je stanje općenito u Slavoniji, pa onda evo mi se trudimo, radimo. Trud i rad srećom prepoznat je od strane kupaca. Unatoč povišenoj masnoći u krvi, kupuje se švargl i domaća svinjska mast. U zadnjih par godina slabije, zbog zdravlja, ali za želju si uzmem. Ko voli, nek izvoli. Proljetni i obrtnički sajam u Osijeku otvoren je sve do nedjelje. Na dvoranskom plivalištu Lenije danas je predstavljen projekt Naučimo plivati, škola plivanja 2017. U svom šestom izdanju ovaj hvalevrijedan projekt okupio je 1100 osnovnoškolaca s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije, koja je i njegov glavni pokrovitelj. Cilj projekta, kroz koji je u proteklih 5 godina prošlo više od 5000 osnovnoškolaca, jest plivačka obuka neplivača, odnosno korektivno plivanje za učenike plivače, ali i podizanje kvalitete njihova života kroz aktivnosti u vodenom mediju. Projekt Naučimo plivati, škola plivanja ima već petogodišnji kontinuitet. Njegov nositelj je tvrtka Periska DOO, koja upravlja vinkovačkim dvoranskim plivalištem Lenije, a partneri u projektu su gradovi, općine i škole s područja Vukovarsko-srijemske županije. Osnovni cilj projekta jest plivačka obuka, odnosno sigurnost djece u vodi. Uz podizanje kvalitete života i njihovo zadovoljstvo, smatram da smo jako puno učinili u posljednjih godina sa ovim našim dvoranskim plivalištem Lenije, da smo postali dostupni i u onim najudaljenijim mjestima na području naše županije. Uz dodatak naglašava Ilić da u proteklom petogodišnjem razdoblju ne postoji škola u županiji čiji učenici nisu bili uključeni u provođenje ovoga projekta, čiji glavni pokrovitelj i jest upravo Vukovarsko-srijemska županija. Vukovarsko-srijemska županija i ove godine pomaže i sufinancira ovaj hvale vrijedan projekt koji 5 godina egzistira i koji je obučio preko 5000 učenika plivanju. I za ovogodišnji projekt također je iskazano zamjetno zanimanje. Za sudjelovanje je prijavljeno naime oko 1100 učenika iz 50 osnovnih škola s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije.
Zbog velikog broja prijavljenih učenika, projekt je podijeljen na dva ciklusa. Prvi ciklus je sad počeo u subotu 25. veljače, a planirana provedba aktivnosti je do 22. travnja. Nakon toga će krenuti drugi ciklus, tamo negdje krajem travnja i trajat će negdje do sredine lipnja. Znači, plan je da se završi sa krajem školske godine. Program sadrži 16 školskih sati obuke. Pristup je vrlo zanimljiv, djeca uče plivati kroz plivačke igre u vodi, na kreativan i zabavan način razbijaju eventualni strah od nepoznatog medija. Osim gradova, općina i škola s područja Vukovarsko-srijemske županije, partner u projektu je i Vinkovački plivački klub. Plivački klub u ovom programu sudjeluje sa 6 provoditelja u suradnji sa provoditeljima iz Periske. Znači, s tim brojem ljudi mi kao klub provodimo ovaj program. Cilj nam je, znači, sigurnost djece u vodi. Osim rješavanja problema, nazovimo ga tako, plivačke nepismenosti, jedan od ciljeva projekta je i omasovljenje, odnosno popularizacija plivanja, za što u Vinkovcima od prije 6 godina, otkako je otvoreno dvoransko plivalište Lenije, postoje izvrsni infrastrukturni uvjeti. Gradska organizacija SDP-a Vukovar donijela je službenu odluku o kandidaturi predsjednika gradske organizacije SDP-a Vukovar Gorana Bošnjaka za gradonačelnika Vukovara. Goran Bošnjak magistar je pravne struke s 30 godina rada u struci. Posjeduje dugogodišnje radno i političko iskustvo, velikim dijelom na rukovodećim funkcijama. Trenutno obnaša dužnost predstojnika Ureda državne uprave u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ujedno je i gradski vijećnik i predsjednik kluba vijećnika SDP-a u gradskom vijeću grada Vukovara, gdje je obnašao funkciju predsjednika i potpredsjednika gradskog vijeća. Kao predsjednik SDP-a, Vukovar, gradski vijećnik i pravnik, zalagao se za racionalnije upravljanje, a ne vladanje gradom, za pametnije i dugoročnije planiranje, a u cilju realizacije svih potencijala koje Vukovar ima, te sveukupnog poboljšanja kvalitete života svih građanki i građana grada Vukovara, stoji između ostaloga u priopćenju gradske organizacije SDP-a Vukovar. Kada je o vremenskim prilikama i neprilikama riječ, prošla je godina izuzev nekoliko područja Hrvatske bila jedna od boljih kada se govori o tuči. Potvrđuje to i izvještaj Državnog hidrometeorološkog zavoda predstavljen na posljednjoj sjednici Županijske skupštine, iz kojeg je vidljivo da je većina Hrvatske bez većih šteta od ove padaline koja posebno poljoprivrednicima zna izazvati glavobolje. Među pozitivne stvari iz 2016. godine, posebice ako se pita poljoprivredne proizvođače, svakako se može svrstati i količina tuče. Prošla je godina po tom pitanju u većini Hrvatske bila povoljna, potvrđuju iz Državnog hidrometeorološkog zavoda. Osim, recimo, povećanih šteta u Brodsko-posavskoj i u Požeškoj, gotovo na cijelom području nije bilo značajnih šteta. Tako i zapravo Vukovarsko-srijemska županija ocjenjujemo po našim statističkim pokazateljima da je imala relativno povoljnu sezonu. Kad je o obrani u ovoj godini riječ, pripreme su već u tijeku, a operativni dio, kažu iz Državnog hidrometeorološkog zavoda, kreće na vrijeme. Pripreme su koncipirane tako da ćemo organizirati provedbu svih poslova na razini prošle godine. Imamo stanovite prijelazne zalihe otopine meteorološkog reagensa i raketa, tako da taj operativni dio 1. svibnja bi mogli započeti sasvim u redu. Zadnjih godina, posebice nakon većih šteta u voćnjacima, često se propitkivala uspješnost operativnog provođenja obrane od tuče, dakako i taj segment vezan za financijsku konstrukciju. Očekujemo da bi na dnevni red moralo doći rasprava u Ministarstvu poljoprivrede sa predstavnicima i zavoda i županija o ocjeni sustava. Ali i oblicima daljnjeg nastavka rada i spomenutom financiranju. Znači, da li će se raditi prizemnim generatorima i raketama, da li će to provoditi hidrometeorološki zavod. Naravno, takav sadržaj posla zahtjeva određena financijska sredstva da se vide izvori i da li je to moguće u punom profilu ili će se morati određene komponente smanjivati i onda da se uredi zakonski taj dio.
Po zakonu obrane od tuče izvori plaćanja odnose se na državni proračun i proračun županija, no taj članak zakona je, pojašnjava Osman, prilično nejasno definiran, što nerijetko rezultira problemima s plaćanjem. Nužno je stoga, poručuju iz Državnog hidrometeorološkog zavoda, što prije ovu temu staviti na dnevni red. Svake prve srijede i zadnjeg petka u mjesecu u Županjskom domu zdravlja djeluje grupa za potporu dojenja. 20 mama tako se sastaju dva puta u mjesecu kako bi razmijenila iskustva uz stručnu potporu patronažnih sestara. A ova grupa djeluje i humanitarno, prikupljanjem neophodnih stvari za bebe, pomažu majkama slabijeg imovnog stanja. Pa ćemo vidjeti koliki je prirast na tjelesnoj težini od prošlog vaganja. Dora nam je teška 7 i 310. Ovako izgleda pregled beba u Županjskom domu zdravlja, i to na grupi za potporu dojenja, ili bolje rečeno na druženju mama dojilja i njihovih beba sa patronažnim sestrama. Koliko ima, koliko je stara? Sada će 8 mjeseci. Dolazite li često na ova druženja? Pa većinom dolazim. I što se uspije naučiti? Pa, pogotovo mlade mame mogu puno naučiti. Primjerice? Pa, o dojenju, o dohrani. Pregled beba nije samo vezan za pedijatra. One osnovne informacije o težini i visini svaka mlada mama u Županji može dobiti dolaskom u ovu grupu. Sve savjete vezane za dojenje i sve ono što možda ne možemo svaki dan čuti, a djeluju kao oblik samopomoći, i u toj grupi zapravo ne saznajemo samo informacije o dojenju, nego se prati i optimalan rast i razvoj djece i sve ono što je vezano uz zdravlje kako novorođenčadi, tako i dojenčadi. Pa evo, ova naša grupa u biti djeluje od 6. mjeseca prošle godine. Cilj grupe je znači da se skupe mame dojilje, čak i trudnice. Na grupi se mogu dobiti informacije, znači vezano uz dojenje, uz majčino mlijeko, uz, ne znam, njegu djeteta. Ne održavaju se ovdje klasična predavanja, već je druženje osmišljeno na način da majke između sebe razmjenjuju iskustva. Ja sam prvi put danas ovdje, ali čujem iz drugih iskustava da ide sve više žena. Onda sam i ja, i pošto imam dvije djevojčice koje sad druga sisa, onda sam odlučila doći i dolazila bih dalje. Osim što prikupljaju informacije, one društveno i socijalno djeluju. Naime, ove majke iz grupe za potporu dojenja jednu slobodnu prostoriju u domu zdravlja ispunile su svim neophodnim stvarima za dijete. Kolica, nosiljke, pelene, dude, bočice, vlažne maramice i ostale potrepštine za bebe dodjeljuju se obiteljima koje nemaju dostatnih financijskih sredstava. Jedan dio smo već podijelile, znači to se ne odnosi samo na Županju, nego surađujemo sa kolegicama sa terena, znači kolegica iz Gradišta, Štitara, Babina Greda, kolegice sa istoka, znači Gunja i onaj tamo dio. Ako primijetimo, znači da negdje postoji potreba za osnovnim potrepštinama za novorođenče, oni se nama jave, naše kolegice, znači, i onda se prosljedi onome kome treba. Za sada u Županjski dom zdravlja prvu srijedu i posljednji petak u mjesecu dolazi 20 mama i njihovih beba. Neke majke kažu to im je jedini izlazak iz kuće, a pri tome su i višeno društveno korisne. I dnevnik je gotov. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. U 20 sati i 30 minuta Jasenka Kordić sa svojim gostima uvodi vas u još jedan vikend u emisiji Tambure za dušu. Hvala za pozornost i doviđenje.